Dobar dan. U Varaždinu se već nekoliko godina može studirati inženjerstvo okoliša, što je u zemljama EU i SAD-u visoko cijenjena i prepoznatljiva struka. Što je zapravo inženjerstvo okoliša i kako takvi stručnjaci mogu pomoći u rješavanju niza problema vezanih uz okoliš i njegovo očuvanje? Inženjerstvo okoliša kao preddiplomski studij na Geotehničkom fakultetu u Varaždinu postoji već 5 godina, a kao diplomski studij 2 godine. Jedini je takav u Hrvatskoj. Sličnih studija ima u Sloveniji, Italiji, Portugalu, Španjolskoj, Danskoj, Velikoj Britaniji. Spona je između znanosti i inženjerstva s ciljem unapređenja okoliša. Kroz inženjerstvo okoliša obrađuju se brojne teme koje se tiču i upravljanja kvalitetom, zaštitom podzemnih površinskih voda, upravljanjem sustava odlagališta otpada, odnosno gospodarenja otpada. Mi obrađujemo isto tako široke teme vezane uz geoinženjerstvo okoliša, geofizika, geotehnika. Također, recikliranje je jedna od tema koja je isto tako obuhvaćena. 3 su studijska smjera: geoinženjerstvo okoliša, upravljanje vodama i upravljanje okolišem. Smjer geoinženjerstvo okoliša obuhvaća segmente graditeljstva, rudarstva, geologije, geodezije i geofizike. Znači, naglasak se stavlja na postupke pročišćavanja i remedijacije tla, utjecaja izgradnje pojedinih zahvata u okoliš. Erozija tla, slom pokosa, odnosno slom tla, koji se i ovdje istražuje, odnosno istražuju se parametri svojstva za slom ili protiv sloma tla, se općenito smatraju geotehničkim problemima, a posebno zbog toga što mogu inicirati, što ih mogu inicirati prirodne pojave, ali isto tako i ljudska aktivnost. Geotehničko inženjerstvo rješava probleme vezane uz tlo i stijene, zatim nasipe, brane i slično, a geoinženjerstvo okoliša ide korak dalje. Tako da nastoji uključiti parametre kojima se može procijeniti utjecaj štetnog, odnosno opasnog djelovanja prirodnih pojava ljudskih aktivnosti, te se na temelju toga može planirati i projektirati rješenja i zahvate za reduciranje, odnosno ublažavanje ili otklanjanje takvih ovoga posljedica. Geoinženjerstvo obuhvaća i inertni, primjerice građevinski otpad, koji je sve češće konstrukcijski materijal. Na taj način onečišćenje i sanacija onečišćenog tla postaju središte istraživačkog i nastavnog rada geoinženjerstva okoliša. U geotehničkom laboratoriju studenti proučavaju primjerice koliko neka vrsta tla treba biti vlažna da prijeđe u tekuće stanje i koliko se ono sliježe pod određenim opterećenjem. To se radi u uređajima koji se zovu edometri i u njima se zapravo određuje ili kasnije proračunima određuje veličina slijeganja temeljnog tla ispod građevina. Mislim da bi bilo zgodno spomenuti da Geotehnički fakultet raspolaže posebnom vrstom edometarskog uređaja koji je izuzetno veliki po dimenzijama, mislimo da je kao takav jedinstven u svijetu, razvili smo ga ovdje na fakultetu, a namijenjen je za određivanje deformabilnosti mehanički biološko obrađenog otpada. Upravljanje vodama bavi se naravno problematikom vodnih resursa. Studenti stječu znanja o količini i kakvoći vode za piće, otpadnim vodama, njihovoj sanaciji, energetskom iskorištavanju vodnih potencijala i regulaciji vodotoka. Dodatno, kroz svoj studij oni stječu i dodatna znanja, na primjer na koji način organizirati podatke o vodnim objektima u neki GIS projekt, na koji način izraditi karte rizika i onečišćenja podzemnih voda, te na koji način recimo primijeniti neke geokemijske metode u zaštiti vodnih resursa. U konačnici se dobije stručnjak koji može sudjelovati u različitim istraživanjima vodnih resursa i njihovoj zaštiti. Upravljanje okolišem zahtijeva jedan sustavni interdisciplinarni pristup rješavanju problema u okolišu, koji uključuje dakle onda razmatranje svih procesa, od procesa potrebnih u upravljanju vodama, zraku i tlu, do procesa potrebnih za uspješno gospodarenje otpadom, izračun energetske učinkovitosti i donošenje onda na kraju nekakvih strateških dokumenata.
Među ostalim, u novoosnovanom laboratoriju za inženjerstvo okoliša studenti proučavaju apsorpciju nafte u moru, razgradnju onečišćujućih tvari u vodi koja može trajati satima, termički obrađuju različit otpad i izvode simulaciju procjednih voda u odlagalištu. Dakle, brze testove, leaching testove, kojima je moguće procijeniti prema sastavu otpada da li je taj otpad prikladan za odlaganje na posebnu vrstu tla, na posebno odlagalište. I kada bi primjerice usporedili broj zaposlenih inženjera u SAD-u i u odgovarajućem omjeru zaposlenih i broja stanovnika primijenili na Republiku Hrvatsku, ispada da u Republici Hrvatskoj treba otprilike oko 1000, barem 1000 stručnjaka iz područja inženjerstva okoliša. Europska unija ima čak 500 različitih direktiva, propisa i odluka o okolišu. Većina njih pretočena je u hrvatsku legislativu, poput strategije gospodarenja otpadom i upravljanja vodama. Samo se u niskougljičnoj strategiji razvoja, za koju je za sad izrađen nacrt, govori o 80.000 radnih mjesta do 2030. Upravo Geotehnički fakultet može osigurati stručnjake koji se bave kvalitetnim upravljanjem i zaštitom okoliša, te su im otvorena vrata u području takozvanih zelenih poslova. Nedavno je u Zagrebu održana konferencija Uloga turizma u energetskoj tranziciji. Organizirao je Greenpeace Hrvatske u suradnji s partnerima. Kako turizam može pridonijeti smanjenju emisija stakleničkih plinova, a time i ublažavanju klimatskih promjena? UNESCO je popisao 30 mjesta svjetske baštine poput Venecije, koja su već danas ugrožena klimatskim promjenama. U Sredozemlju se osjećaju posljedice tih promjena. Rastu temperatura i salinitet mora, smanjuje se bioraznolikost. A turizam u Sredozemlju i na Jadranu ovisi upravo o očuvanom okolišu. Naša poruka ovdje je da se u energetsku tranziciju od fosilnih goriva moraju uključiti svi, kako države, tako i ekonomski sektori, a tako i turizam kao jedan veliki i snažan gospodarski sektor koji pogotovo evo u Hrvatskoj već godinama bilježi rast prihoda. Turizam u nacionalnom dohotku sudjeluje s 19% prihoda. Prema istraživanjima Greenpeace-a, investiranje u solarnu energiju posebice se isplati hotelima koji imaju najveću potrošnju ljeti jer imaju najviše turista, a tada ima i najviše sunca. Ono što je s tim zanimljivo je da se vrlo lako za sve naše ove iznajmljivače apartmana, Zimmerfrei, da jednostavno stave ne samo fotonapon za njihove klima uređaje, za kuhanje, za ovo, za ono, nego i sunčeve toplinske sustave za grijanje tople vode. Većina naših kampova grije toplu vodu ili preko struje ili lož uljem. To je barbarski danas. Potrošiti naftu za grijanje tople vode u jednoj Dalmaciji, znači to treba zaustaviti. Hrvatska je sa oko 2600 sunčanih sati godišnje u samom europskom vrhu po osunčanosti, no u isto vrijeme smo i na samom europskom dnu što se tiče iskorištavanja tog solarnog potencijala. Jedna Grčka koja je također mediteranska zemlja i u tom aspektu je usporediva sa Hrvatskom i otprilike po svojoj veličini, ima 50 puta više instaliranog kapaciteta fotonapona nego što mi to imamo u Hrvatskoj. Danas Grčka ima već 2600 megavata energije instalirano, što je 8% u njihovom energetskom sustavu. Time su omogućili nekih 5 milijardi eura ulaganja u zadnjih 7 godina i otvorili 30.000 radnih mjesta. Neka turistička odredišta kao što su Havaji, Kanarsko otočje i Vatikan već su napravila planove za potpun prelazak na obnovljive izvore energije. U Hrvatskoj se pak već godinama ništa ne događa po pitanju većeg korištenja obnovljivih izvora, smatraju u Greenpeace-u Hrvatska. Možemo reći da je tome pridonio neodrživi sustavi poticaja koji su zatvorili vrata malim proizvođačima koji su željeli proizvoditi vlastitu energiju, da mi već godinama čekamo provedbene akte Zakona o obnovljivim izvorima energije, nedostaje nam energetska strategija, nedostaje nam strategija niskougljičnog razvoja, a istovremeno se odgovorne osobe stalno izmjenjuju koje bi se trebale sa time uhvatiti u koštac. Zato je Greenpeace Hrvatska zajedno sa Zelenom energetskom zadrugom osmislio brošuru Svojevrstan vodič kroz inovativne modele financiranja obnovljivih izvora s naglaskom na energiju sunca u turizmu. Jedan od njih je grupno financiranje kroz energetske zadruge, udruge pravnih i fizičkih osoba koje u svijetu postoje već više desetljeća. Kod nas ih ima samo 10, a u Njemačkoj, na primjer, više od 1000. Energetska zadruga ulaže svoja sredstva u, na primjer, fotonaponsku elektranu koja se postavlja na krov određenog hotela ili nekog drugog smještenog objekta.
od ušteda koje hotel, odnosno objekt, ostvaruje na računima za električnu energiju, se isplaćuje, dakle, povrat te investicije zadruzi. Cijela se investicija isplati nakon 7 do 8 godina, a fotonaponska elektrana ostaje u vlasništvu hotela koji nadalje ima samo uštedu. Ministarstvo regionalnog razvoja do kraja ove godine planira raspisati natječaj za financiranje projekata obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti s naglaskom na turizam. Bespovratna sredstva osigurana su iz europskih fondova. U Greenpeace-u Hrvatska poručuju da država mora gledati na solarnu energiju kao strateško ulaganje na putu prema smanjenju ovisnosti o uvozu i fosilnim gorivima koja uzrokuju klimatske promjene. Vlasnik Tesle Elon Musk ispunio obećanje i unutar 100 dana od potpisivanja ugovora isporučio najveću bateriju na svijetu, snage 100 MW. Nalazi se uz vjetroelektranu Neoen Hornsdale u blizini Jamestownu u Južnoj Australiji. U četvrtak popodne baterija je počela isporučivati energiju u energetski sustav opterećen potrošnjom zbog porasta temperature na više od 30 stupnjeva. Time pokrajina Južna Australija ide prema energetskoj neovisnosti. Baterija može opskrbljivati 30.000 kućanstava čak i kad se prekine opskrba iz obnovljivih izvora, koju lobisti fosilnih goriva optužuju za unošenje nesigurnosti u energetsku opskrbu. Internetska tražilica Google potpisala je ugovore s 3 energetska opskrbljivača prema kojima će se koristiti isključivo energijom iz solarnih i vjetroelektrana. Direktorica za energetsku strategiju i globalnu infrastrukturu Nea Palmer izjavila je kako Google kasni 5 godina s tim ugovorima, jer je riječ o golemoj količini od 2,6 gigavata, te da je to bila ne samo najzelenija, već i najjeftinija energija. Toyota je počela gradnju pogona koji će svakodnevno proizvoditi 1,2 tone vodika iz poljoprivrednog otpada. To će biti dovoljno za energetske potrebe 1500 vozila. Snaga uređaja je 2,35 MW, bit će operativan 2020. i zadovoljit će sve energetske potrebe Toyote u kalifornijskoj luci Long Beach. Toyota je obećala i izgradnju novih punionica jer je u Kaliforniji samo 31. Tome će pomoći suradnja s fosilnim gigantom Shellom. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je kako je Bosna i Hercegovina jedna od četiriju zemalja s najlošijom kvalitetom zraka. Stoga je Europski savez javnozdravstvenih i ekoloških udruga upozorio kako će rad budućeg 7. bloka Tuzlanske termoelektrane na ugljen prouzročiti 17 preranih smrti na godinu ili štetu za zdravstveni sustav od 6 do 16 milijuna eura. Tijekom 45 godina predviđenog rada te termoelektrane, stradat će 765 osoba uz javnozdravstveni trošak od 270 do 720 milijuna eura, upozoravaju ekološki aktivisti. Građani Donje Lomnice ne mire se s izgradnjom Štrabakove asfaltne baze tik uz njihove kuće. Smatraju da će im zbog buke tog pogona i prometa, zajedno s onom iz nove zračne luke, život postati nepodnošljiv. Smatramo da ovo dodatno zagađenje prelazi sve granice i da bi naše mjesto bilo toliko zagađeno, više ne bi bilo prihvatljivo za život. I smatramo da je nije mjesto zato što iz naših izvora, to jest iz riječi naših stručnjaka, iz takvih baza prilikom proizvodnje izlaze mnoge kancerogene tvari u zrak koje bi nam svima naštetile. Čak do 40% kažu da se podiže mogućnost za dobivanje karcinoma za sve one koji žive u krugu od 500 metara od takvih postrojenja. Radi se o kancerogenim pah spojevima koji bi bili nus proizvod kod zagrijavanja bitumena i proizvodnje asfalta. Oni bi u takvim koncentracijama bili u zraku da čak u krugu 5 km kažu da bi bilo najpametnije da nitko ne živi. Takve tvari nisu odmah vidljive kao loš utjecaj na zdravlje, nego se taj utjecaj vidi tek kroz 10 godina i onda se očituje kroz povišene količine kancerogenih oboljenja u stanovništvu, kroz razne dišne bolesti, kožne bolesti itd. Izrađivači studije utjecaja na okoliš smatraju kako je riječ o neopasnom pogonu sa zatvorenim proizvodnim procesom.
od ove asfaltne baze, ja koliko znam, mi smo unutra stavili određene mjere da sav transport asfalta i sve što se odvija u asfaltnoj bazi mora biti zatvoreno. Znači, nema kontakta sa zrakom. Također je zagrijavanje se radi na plin, znači nije na drugo gorivo nego na plin, i produkt sagorijevanja kod zraka je samo CO2 i čestice koje izlaze u zrak, i to je ono što propisuje i naša zakonska regulativa da se mora mjeriti. No građani ne vjeruju da će država primjereno kontrolirati vlasnika asfaltne baze, iako je propisano koja onečišćenja mora mjeriti. Iako se ovdje tvrdi da nema nikakvih voda u procesu, planira se prekopavanje pola sela da bi se vode iz ovog postrojenja izvele u treću vodozaštitnu zonu, jer se u drugoj uopće ne smiju ispuštati. Pa onda nama nema logike, ako oni nemaju nikakve vode i ne koriste nikakvu vodu, zašto bi nam onda prekopali pola sela i opet to odveli, i opet ni tamo ne pišu kako će nas zaštititi od loših utjecaja te vode koju će dovesti. Voda je posebna priča, asfaltna baza vodu ne zagađuje. Ovdje je problem sa vodom što smo se mi trebali spojiti na odvodnju oborinskih voda. Sve oborinske vode se svode preko separatora i taložnika na jedno mjesto i trebaju se nekuda odvesti, jer je pogon je vodonepropusan. Sav agregat i sve što se dovozi mora biti u natkrivenom prostoru, to je bila mjera iz studija, a ostatak je trebalo odvesti u kanal koji je tada, kad smo mi radili studiju, bio zatrpan. I radi toga se radi vrlo dugački kanal do tog odvodnog spoja za oborinske vode. Građani se pozivaju na studije koje pokazuju da uz ovakve asfaltne baze nekretninama pada cijena do 40%, a raste broj oboljelih. Izrađivači studije tvrde pak da će ova asfaltna baza biti najsigurnija od svih 50-ak koje trenutačno rade u Hrvatskoj. Ja se zovem Milenko Marković, imam 53 godine, ovim poslom se bavim 12 godina, a smisao tog posla je da iz starog drveta napravimo najbolji mogući pod ili zimnu oblogu. Kada malo se vozite okolo po Europi, onda shvatite da je sve iskorišteno. Onda shvatite da se ništa ne baca, a pošto se smatra da drvo može vječno, ako se stavi na pravo mjesto i u određenim kondicijama, onda zaslužuje takav tretman. Tako da smo mi, gledajući i hodajući malo po Europi, uvidili da tog drveta ima i kod nas. Mi radimo sa Austrijom, Švicarskom, gdje zapravo oni već tradicionalno drvo koriste kao materijal najprije za življenje. Zatim, kad objekat ostari, onda ga koriste za razno razne skupe namještaje, podne, zidne obloge i tako dalje. Pogon se nalazi u gornjem kraju, u Samoboru. Sufinanciran je europskim novcem, 45%. Mi smo sudjelovali sa ostatkom i evo sad smo u završetku tog projekta. Prije samog prešanja radnik je, znači, slagao po bojama i starosti drveta jednu plohu, da bi onda takva ploha bila, ajmo reći, nekakav unikat koja će završiti, ne znam, u nekakvom restoranu ili zidna obloga iza neke kuhinje ili u dnevnom boravku. Znači, ona je zapravo topli ukras u domu, u interijera i u hotelu i u restoranu, bilo gdje. Mi koristimo prirodno ljepilo zato jer proizvod koji radimo završava na kraju u Europi i mora biti prirodno. Zbog toga jer ovo umjetno ljepilo isparava i tokom montaže i poslije montaže, pogotovo na centralnom grijanju, raznim formaldehini i tako dalje. Naravno da prirodno ljepilo se duže lijepi i trajanje lijepljenja je pola sata, dok ovo umjetno se može faktički u 10 sekundi, 20 sekundi. I tu je ta razlika.
peć smo uzeli sa svojim novcem, jer prošle godine nije bilo nikakvih poticaja za energetiku na biomasu, tako da ona koristi isključivo da se sve što proizvedemo i što je višak i piljevina i sve što drveni otpad spalimo u njoj, a ona nam služi kao izvorna baza za grijanje sušara, za grijanje prostora, za grijanje preša, za grijanje ovog objekta iza nas i tako. Snaga peći je 550 kW i ona radi 24 sata 90% kapacitetom. Ušteda je ogromna, cirka nekakovih 30 do 40 tisuća kuna mjesečno i smatramo da ćemo je otplatiti za 2 do 3 godine. Budućnost posla je uključiti što više obitelj u to i na neki način uključiti možda više nekakovih još sitnih proizvođača koji bi mogli raditi za nas po Hrvatskoj. S obzirom da mi imamo već put kud ta roba ide. Dakle, nije samo pogon koji ste vidjeli i to sve skupa bitan, nego je bitno uključiti što više ljudi na određenim dijelovima Hrvatske koji bi mogli isto tako raditi bar neke dijelove tog posla u lancu. Nekontrolirana kupnja i potrošnja nisu opasne samo po džep potrošača, već i po okoliš. U Europskoj uniji proizvede se 157 kg ambalažnog otpada po stanovniku godišnje. Manje viška i njegova ponovna uporaba cilj je Europskog tjedna smanjenja nastanka otpada. Obilježila ga je i Zelena Istra tulumom razmjene u Pulskom Rojcu. Evo ovako, svatko donese 10 predmeta, na našem info punktu dobije 10 bonova, tiskali smo posebne bonove, ti dam ti daš. I za tih 10 bonova izabire, ovdje imamo po temi složene predmete, da li je haljine, modni dodaci, knjige i slično, i u košaricu bacuju bonove. Tako da onda, evo, svatko u stvari može iz cijele ponude izabrati nešto, nije direktna razmjena i nije razmjena s novcem. I primijetili smo da današnje vrijeme kad ljudi zaista nemaju novaca, da im to dobro dođe. Jer i za buvljake trebaš imati novaca, iako je jeftinije, naravno. I doista im dobro dođe. Mnogobrojni posjetitelji više nego zadovoljni. Odlično, odlično, da. Ja sam uvijek za second hand i za razmjer. Ja, meni je odlično. Super, treba da bude još, ne samo jedan put. Stvarno dobra ideja, imamo puno stvari koje ne nosimo, a ovdje nađemo, svako nešto nađe. Jesu, ne znam, dvije jakne, hlače i tako. Zajednička tema za tisuće aktivnosti koje su se u tjednu smanjenja otpada događale diljem Europe bila je popravi i ponovno upotrijebi. Popravljalo se i na pulskom tulumu razmjene. Stari donirani alat popravljamo i na taj način ono koristi nama ili ga ako možemo nekom doniramo kome je potreban. No ništa bez dobrog majstora. I onda se rotor pobrusi papirom, četkica se identično ako je neispravna zamijeni, pobrusi, kabal, novi utikač, alat i to je to. Kopte se u struju, sklopi, ispita instrumentom i problem je riješen. Tulum razmjene održan je i u Umagu. U tjednu smanjenja nastanka otpada istarski vrtičarci razmjenjivali su igračke, a osnovnoškolci učili o odvojenom prikupljanju otpada. Kanadski znanstvenik hrvatskih korijena Rik Cunjak u Zagrebu je održao predavanje o održivom riječnom ribolovu. Profesor Cunjak predaje na sveučilištu New Brunswick i istraživač je u Kanadskom institutu za rijeke. Najbitnije je da imate znanstvenu utemeljenost planova upravljanja rijekama. Kako biste imali održivo upravljanje, morate dobro poznavati vrste i način kako funkcionira ekosustav. Na temelju toga napišete preporuke, te upute je onda važno i provesti, što je veoma bitno za dobru zaštitu vrsta. U Kanadi postoje različiti pristupi zaštiti rijeka, no profesor Cunjak smatra da je najbolji onaj u kojem rijekom upravljaju lokalni stanovnici, jer oni mogu najviše dobiti ili izgubiti. Bioraznolikost je veoma krhka i lako ju je narušiti, pa taj kanadski stručnjak poziva na oprez pri upravljanju zaštićenim prirodnim bogatstvom.